vrhunski traktori, pouzdani poljoprivredni strojevi visoke kvalitete te dobra uslužnost ključ su uspješne distribucije i servisa poljoprivredne mehanizacije. Upravo nošena tim načelima, tvrtka Fortuna Agro d.o.o. sa sjedištem u Vrbovcu još od 2007. godine bavi se prodajom kvalitetne poljoprivredne mehanizacije brojnih renomiranih proizvođača. Poslujemo već preko 13 godina. Počeli smo sa zastupstvom tvrtke Uzel iz Turske, traktori Massey Ferguson i mehanizacija. Nakon toga smo postali ovlašteni zastupnik za Fligl i onda niz drugih partnera, Unija iz Poljske i tako dalje. Tako su uz brojnu drugu mehanizaciju na sajmu poljoprivredne mehanizacije Farm Show predstavili modele traktora Armatrak. Traktor Armatrak radimo već unazad 10 godina. Kroz sve ove krizne godine smo se trudili to promovirati na način da imamo cijeloj Hrvatskoj zastupljene za traktore, što smo donekle i uspjeli. I zadnjih godina interes je sve veći jer se naravno i na terenu kvaliteta potvrdila. U početku smo se pokušali orijentirati najviše na manje traktore, recimo to su traktori od 50, 70, 80 do 100 konja. Međutim, prema zahtjevima tržišta sve su zahtjevi za većim traktorima veći, pa imamo sad modele i od 100, 110 i ovaj za nas model od 126 konja. Također imamo model voćarski traktor 80 konja sa kabinom koji je to promovira se sad prvi puta na sajmu u Osijeku. I mislim da ćemo sa ova dva modela koja su eto promotivno prikazuju na sajmovima pokušati se približiti zahtjevima onih kupaca koje do sad nismo mogli zadovoljiti. Prema riječima vlasnika tvrtke Fortuna Agro, uz brojne druge, najveća prednost Armatrak traktora je pouzdanost. Iskomponirani su iz vrlo kvalitetnih komponenti, motori su Perkins ili Deutz, mjenjači su Carraro ili ZF, hidraulika bude Bosch ili Mita, tako da ono što je ispod haube su u pravilu najjače europske komponente. S obzirom na to, to traktori nisu koji su u rangu, da ne podcjenjujem, nekakvih kineskih ili drugih traktora, ali su cjenovno povoljniji od zapadnih marki traktora, a vjerujem da kvalitetom ne odstupaju od njih. Kvaliteta i pouzdanost njemačke proizvodnje može se vidjeti i na prikolicama ili cisternama proizvođača Fligl. Fligl je poznata marka koja je pogotovo u Slavoniji jako popularna. Njihove potisne prikolice prodajemo već 10 godina, cisterne, kiper prikolice. I tu nemate razloga uopće biti zabrinuti. Radimo i strojeve Unija iz Poljske, također jedan vrhunski proizvođač, jedan od najvećih u Poljskoj i u istočnom dijelu Europe. A od samih početaka naše tvrtke radimo sa proizvođačima iz Turske i to smo si zabrali nekoliko pouzdanih proizvođača za koje mi možemo staviti ruku u vatru i u zadnjih 13 godina koje god stroj mi prodali iz Turske, ljudi su zadovoljni. Prema riječima vlasnika, tvrtka Fortuna Agro dugi niz godina bilježi trend rasta prodaje poljoprivredne mehanizacije. U svakom slučaju, bez obzira na one krizne godine koje su bile unatrag 7, 8, 9 godina, te godine smo uspjeli nekako prebroditi i nakon toga bilježimo konstantan rast prihoda i nekakvog renomea tvrtke. Samim time širimo i naš prodajni program, tako da već danas imamo od Armatraka u ponudi 10-15 modela traktora od 50 konja do 126, što prije nismo bili u mogućnosti jer fali vam nekakav razvoj i rast firme. A kako bi rast i razvoj tvrtke bio u uzlaznoj putanji, potrebna je i dobra tehnička podrška za kupce poljoprivredne mehanizacije. Imamo svojeg servisera koji servise za traktore odrađuje na terenu kod kupaca ili kod nas, ako kupac želi doći do nas traktorom. Osiguravamo originalne rezervne dijelove, redovite servise prema preporukama proizvođača i ukoliko se kupci podržavaju tih redovnih servisnih intervala, kaže se ona dobra stara, tko maže taj vozi. Cilj tvrtke Fortuna Agro je profesionalno pristupiti kupcu i dobiti njegovo povjerenje. Da mu prodamo, ponudimo stroj kojim će on biti zadovoljen, s kojim će on nas preporučiti dalje i nas najviše raduje kad kupci dolaze po preporuci prethodnog kupca, što nam daje zapravo da u stvari marketinške aktivnosti ne širimo previše jer kažem, riječ po riječ ili riječ do riječi nam je najbolja preporuka. Na tome ćemo inzistirati i to je naš moto. Više o kompletnom asortimanu tvrtke pogledajte na web stranici www.poljoprivredni-strojevi.com. Uživo se u kvalitetu poljoprivrednih strojeva koje nudi tvrtka Fortuna Agro možete uvjeriti u Vrbovcu na adresi Konak 23A, a informacije možete dobiti na brojevima telefona i mobitela 01 2791 892
098 488 8866 te na e-mail adresi agro@fortuna-vrbovec.hr.